Ja mislim da je već prošlo 3 mjeseca za onaj sastanak odbora za hitna stanja i prekogranične prijetnje Svjetske zdravstvene organizacije. Mislim da će u najskorije vrijeme taj sastanak biti, pa ćemo vidjeti. Dakle, znate da je prošli puta kad je bilo zasjedanje u prvom mjesecu, onda smo imali određene naznake da bi se bolest ponovo mogla širiti iz Kine, jer je tada Kina promijenila svoju strategiju sa zero COVID na liberalizaciju. Dakle, imali su ogromne brojeve oboljelih i ogromne brojeve mrtvih. I tad je odbor odlučio da nije još vrijeme za proglašenje kraja pandemije, ali to vam je više manje administrativno pitanje. I ako se proglasi kraj pandemije, virus će biti ovdje i ostaće među nama, jer on je očito došao da ostane, nećemo ga se riješiti. Ali kako raste imunitet, bilo stečen preboljenjem, bilo cijepljenjem, tako će njegovi efekti, ukoliko sve ostane na ovom omikronu, biti sve slabiji i slabiji. Intenzivno pratimo da li će se pojaviti neki novi soj. Ovo za sada što se pojavio, ovaj soj koji je nazvan Arcturus ili PIXSELL 1.16, dakle to je jedna podvarijanta omikrona gdje nema nekih značajnih razlika između drugih podvarijanti omikrona koje kolaju. Iako se nije to još znanstveno i stručno potvrđeno, ali izgleda da se nešto brže širi od prethodnih varijanti, ali što se tiče kliničke slike, dakle ostalo je to sve na razini omikrona, dakle blaga klinička slika. Piše se o tome da izgleda da može kod djece uzrokovati konjuktivitis, ali to također još nije stručno i znanstveno potvrđeno.